prijateljstvo riječi. Biće ovo dobra priča i sve vas skupa pozivam da dođete posjetiti našu školu i neke druge lokacije na kojima će se ovaj projekt održavati. I to je to. U početku bjaše riječ. Sve postade po njoj i bez nje ne postade ništa. U svemu što postade, u njoj bjaše život. A može i ovako. Uvijek i za uvijek biva riječ. I sve ostaje po njoj i bez nje ne ostaje ništa. U njoj biva život i u ljudima svjetlo. A usudimo se, bar prigodno reći, nek ono zaživi u nama kao prijateljstvo riječi. Pokloni mi toplu priču, da u kišne dane čitam, da s riječima svijetom skitam. Evo, dobra večer svima. Drago mi je da ste došli u ovolikom broju. Nadam se da niste samo došli da bi eskivirali nastavu. Ako jeste, isto nema veze, jer će vam ovo biti super. Kada kreneš od toga da je važno šta je tebi dobro, onda ti ne trebaju tuđa mišljenja. Kada kreneš od toga da radiš to za sebe i da je to tvoj neki ispušni ventil, da su sve te pjesme u biti kao nekakva slika koju sebi memoriraš, da se možeš to prisjetiti u budućnosti, onda ti nije važno što da kaže. Da li boli kad ti neko kaže da si užasan, da su ti pjesme katastrofa, da je ovo, boli, šta da radiš, ono, mislim, na svaki 100 pohvala sam dovoljno je samo jedno da ti ne bude više dobro i da se ne sjećaš sigurno od svoje kože. Ali tako je u svemu što radiš i to sigurno ne može natjerati neko da ustane od onog što zaista vjeruje. Ostaje jedno. Provesti noć pokraj nje i znaš da je napola luda, ali baš... Počistio sam kuhinjicu i na starom benđu pogodio žica. Vrevi ulično i potreban sam. Tamo mi čuvaju stolicu. Jer taj sam koji jesam i koji jesam stupam na bugi ulicu. Promijeniš smjer, pa se zaputiš prema meni. Čujem to neko šuštanje i srce mi poskoči od sreće da te u zraku dohvatim i vrati kući da nastavimo svoj drugi život zajedno. Sjedio si mirno, poput školarice, s rukama u krilu. Bio ti je dozvoljen plač, zato jer si dosljedno nosio svoju bol. Vidio sam te danas, kako opet onako sjediš, s istim suzama i obrazima. To ti je, nema tu puno. To je taj američki.